Stigneš li domaće, ovo naše hrvatsko domaće prvenstvo ispratiti, kako gledaš na, ajmo reći, novu euforiju oko Hajduka? Pa drago mi je, nakon svih ovih pustih godina tuge, napokon da se promijenila i ta slika. Evo, ušlo se i finale kupa. U borbi su za naslov prvaka nakon dugo godina, tako da to me iznimno veseli kao Hajdukovca i nadam se, evo, da će se zadnje kolo se odlučivati, to bi bilo zanimljivo. Možda hoćeš uspjeti doći na zadnje kolo, ne znam kakvi su ti razgovori. Zadnje kolo neću, ali na finalu kupa ću biti.